pozdrav i da li je ovaj kanal uopće više živ. Pozdrav i dobrodošli u jedan kratki video u kojem samo želim da provjerim da li je ovaj kanal živ. Pošto izlazi FC25, a ja sam izrazito voljan i velika mi je želja da to streamujem redovno, da igram redovno, tako da razmišljam gdje da streamujem i nisam siguran. Razmišljam se između nove Kik platforme, streamujem trenutno na TikToku, ne kao ovog trenutka, ali inače kad streamujem, streamujem na TikToku. Ili ovaj kanal da probamo na ovom kanalu da rokamo samo isključivo live streamove, eventualno neke isječke sa live -a da kačimo ovdje kao klipove. Ali prvenstveno isključivo i samo live -ovi. Tako da, ne znam, dole pišite u komentaru šta vi mislite o tome. Ja sam ovaj video napravio samo da vidim da li je ovaj kanal živ, da li će itko vidjeti ovaj video, da li će imati i tri pregleda, i itd, itd. Dole mi ostavite vaše mišljenje dole u komentaru. TikTok kao platformu za streamovanje je fora koristiti, ali mislim da je za gaming malo nezgodan. Mislim da TikTok nije toliko platforma gdje se može streamat gaming, tako da... Tako da, eto, objavio sam ovaj video, dole u komentarima pišite šta vi mislite ako uopće iko vidi ovaj video. I to je zapravo to. Vidimo se veoma uskoro. Ćao!